Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit, koga vlasti Republike Srpske ne priznaju, najavio je sastanak sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Radujem se razgovorima sa svim relevantnim akterima u okviru mojih dejtonskih ovlašćenja i mandata s ciljem nastavka uloge međunarodne zajednice u očuvanju mira, integriteta i stabilnosti u BiH, objavio je Šmit. On je najavio da će sljedeći sastanak biti sa Vučićem. Šmit u objavi na X nalogu OHR-a nije saopštio kada putuje u Beograd, gdje će imati razgovore sa predsjednikom Vučićem. Ovo nije prvi susret Šmita sa Vučićem, a pored predsjednika Srbije, Šmit je ranije razgovarao i sa patrijarhom srpskim Porfirijem. I Vučić je nedavno najavio da će o novonastaloj krizi u BiH imati razgovore sa Šmitom.